Ja sam mislila da smo nadišli tu temu. Evo, ako mi smetati, dakle, Ivan Pernar je javno rekao kako je prijavio iz Zambije jednog od ovih osoba posvojitelja iz Zambije. S druge strane, pučka pravobraniteljica i upozorava kako se tu razgovor vršio, kako se radi o mogućem kaznenom djelu. Jednako tako, obitelji djece koja su već posvojena iz Konga također javno pričavaju kako se osjećaju diskriminirano ovom. Ako se ne varam, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova također je rekla da će kazneno prijaviti Ivana Pernara. U tom smislu čini mi se da ona ne razlikuje moralnost i legalnost, zato što nešto nije moralno, ne znači nužno da nije i legalno. I na tom tragu vrlo je opasno da se institucije u ovakvu konfuznu situaciju uključuju u kazneni progon, što vjerujem da će produbiti sukob i potencirati daljnjim društvenim podjelama po ovoj temi.